Marijana Radmilović, Misao o postojanju Kao kad dječak stoji kraj prozora i promatra kišu, satima, danima, godinama. I tako raste s kišom. I kiša u njemu. Staklo vremena. Misao o kretanju i uzviku koju općinjen zaboravlja i taloži u okviru. Noćom prostirem najmekšu postelju, Slakoćom lakoćom ga podižem i prenosim dok se zanesem smiješi vjetru i praznim ulicama nikada ga ne dotiče tama siguran u svojoj zračnoj košulji ko sam mu prekriva lice izgleda drugčije. ne naliko je nikome kao da nikada neće prestati padati noć puni tijelo novom bojom i oblikom beskrajem i vremenom što ga je napustilo gledam ga zadivljena čekam da se nataloži misa o vodi s tablima iz nenastanjenog, bezbolnog sna. Ispod leda grozdovi zvijezda. Čuvam ih za njega. Čistim od mraka i vraćam u zaborav. Između dva svijeta, hladno, sklisko staklo. Ugašeni zvukovi, potopljene riječi i stvari, kretnje i uzvik zatočeni na svoj beskrenoj putanji kao kad dječak stoji kraj prozora i promatra kišu satima danima godinama svojim dahom zamagljuje staklo a potom briše napisano tajno beskonačno